nekog proganja jedna riječ ili rečenica što je nekada nekome nehotice rekao, a neko počini veliki zločin pa mirno spava, a poštenom i savjesnom insanu neće san na oči. Jah! Nekako svake godine u ova doba najviše razmišljam o tom zlu što ima u ljudima i što čeka kakva pogana vakta da se ukaže, izbije i zatrije svu ljepotu i merhamet ljudski. Ali ne može, jer je svjetlo što obasjava dunjaluk, ma kako se u takvim vremenima činila slaba i nejaka, puno jača od tog mraka, strpljivo sija na kraju tunela i čeka bolja vremena koja uvijek dođu, koliko se god nama činilo da neće nikad doći. I kad dođu bolja vremena i svjetlost opet obasja, mudar čovjek ne može, a da ne vidi tu bogdu tame koja je ostala neobasjana i čeka na svoj trenutak da opet sve potare što potrala nije, a svaki put sve mračnija i zlobnija. Ne do Bog kakva preduga vijeka, pa da čovjek svaki put iznova proživljava smjenu dobra i zla. Eto ti džehennema da dunjalku. Ovako u neznanju se nada i konta da će potrajati, da nikad neće prestati ovaj rahatluk kakav je sad. A u nas su ti živi i mrtvi ispetljani ko dobre i loše misli. Ne daju jedni drugima mira. Živi ne daju mrtvima da umru, a mrtvi ne daju živima da žive. Haj ti to raspetljaj, bo ona ne bila. Jer ovo su ti oni dani kad čovjek ne može ni šutiti, ani govoriti. Nek samo dizat ruke, poklanjat fatihe i umivati lice suhim rukama. Amin.